Dragi učenice i dragi učenici, lijep pozdrav. Moje ime je Hrvoje Knežević i ja ću vam danas nešto govoriti o nečemu u čemu već dosta toga znate. Zašto kažem dosta toga znate? Zato što ste u Hrvatskom narodnom preporodu već učili, ali o preporodu koji se dogodio na prostoru Banske Hrvatske i Slavonije. Naime, kao što ste sigurno čuli od svojih učitelja, Hrvatska kakvu danas poznajemo je u ono doba imala puno drugačiji izgled, ali i u ono doba je prijetilo da Hrvatska kako danas poznajemo nikada ne saživi. Zahvaljujući Hrvatskom narodnom preporodu će se te stvari promijeniti. Mi ćemo danas naučiti kako je taj preporod tekao na području Dalmacije i Istre. Toga ćete, nakon što pogledate ovaj video u trajanju od nekih 10 minuta, moći objasniti preporod na području Dalmacije, objasniti preporod u Istri, te procijeniti važnost djelovanja Narodne stranke u Dalmaciji. Napominjem da u svakom trenutku video možete pauzirati i napraviti ono što se od vas bude zahtijevalo. Također, ukoliko neki dio gradiva propustite ili vam taj dio gradiva ne bude jasan, pauzirajte video, odvrtite taj dio koji vam nije jasan, pogledajte ga i nastavite dalje. Kao i svaki puta, za sad će nam trebati list papira, gumica i olovka te pametni telefon. Prije početka obrade sadržaja, ponovit ćemo ono što već znamo. Molim bih vas da pauzirate video i odgovorite na ovih nekoliko pitanja. Pojasni pojam preporod, koji su najpoznatiji preporoditelji u Hrvatskoj, te zašto preporod nije jednak u svim dijelovima Hrvatske. U rješavanju ovih pitanja vjerujem da će vam pomoći ove dvije fotografije. Neću vam reći na koje pitanje odgovor, pretpostavljam da odgovor znate i sami. Nakon što smo odgovorili, možemo nastaviti proučavanjem grada. Prvo ćemo nešto reći o preporodu na području Dalmacije. Rekao sam da je preporod u Dalmaciji išao jako teško. Naime, preporod u Dalmaciji će započeti tek kad ideje preporoditelja dođu iz Banske Hrvatske na područje Dalmacije. Gdje je bio problem? Problema je bilo jako puno. Jedan od glavnih je bio što su većina ljudi koji su živjeli na području Dalmacije u biti služila se talijanskim jezikom u službenoj komunikaciji. Obrazovano stanovništvo je mahom talijanski jezik smatralo svojim i živjelo i u gradovima. Dok su Hrvati živjeli na području, znači oko gradova u selima, jako veliki broj njih je bio nepismen. Tako da je bilo jako teško te ljude potaknuti da koriste hrvatski jezik u jeziku i pismu. Kada će taj trend početi ići pozitivno za preporod? On će započeti kada na područje Dalmacije dolazi Ljudevit Gaj 1841. godine. U Zadru će tada početi izlaziti Zora Dalmatinska, a vrlo važno mjesto će zauzeti Petar Preradović. On će napisati jednu pjesmu koja se zove Zora puca bit će dan. Vaš zadatak će biti pauzirati video, uzeti pametni telefon i skenirati ovaj QR kod. Nakon što ga skenirate, dobit ćete tekst pjesme i sada ćemo imati za zadatak pročitati pjesmu i pokušati pojasniti o čemu je riječ. Zašto kažem da ćemo primijeniti svoje znanje iz hrvatskog jezika? Vrlo jednostavno. Učili ste iz hrvatskoga da je jezik živa stvar, da se on neprestano mijenja. Pa sada pokušajte usporediti jezik ili način na koji je pjesma pisana, dakle, u 19. stoljeću, i kako se hrvatskim jezikom govori danas. Pa ćete vidjeti kolika je to velika razlika. Politički život u Dalmaciji započinje tek 1861. godine, kada se osniva Narodna stranka. Zašto kažem počinje tek? I tada su postojale prije toga političke stranke, ali politički program preporoda započinje osnivanje Narodne stranke i sazivanje Dalmatinskog sabora sa sjedištem u Zadru. Stvar je bila otegotna, opet za pripadnike Narodne stranke, što su veliku većinu članova sabora činili autonomaši. O njima ćemo nešto reći malo kasnije. Naime, spomenut ću još da je središte ondašnjeg političkog i društvenog života Dalmacije bio upravo Zadar. I zato ćemo ga u ovom dijelu naše hrvatske povijesti vrlo često spominjati i pojašnjavati stvari koje su se dešavale u tom gradu. Zadatak će biti vrlo jednostavan. Pauzirati video,
opet uzeti pametni telefon i skenirati ovaj QR kod. Kada ga skenirate, dobit ćete tekst koji govori o autonomašima. Pročitajte ga i pokušajte odgovoriti na ova pitanja. Koji jezik su autonomaši pokušali nametnuti kao službeni u Dalmaciji? Koja je trebala biti sudbina Dalmacije u to doba i tko je bio najistaknutiji predstavnik autonomaša? Opet ovdje imate sliku Zadra, tako? Malo prije sam vam rekao zašto. Pojasnit ćemo pojam autonomaši. Što znači pojam autonoman? Ne znam, možda neko da se čuo za pojam autonoman, ali autonoman znači neovisan. Pa nam sama ta riječ u biti govori o čemu će govoriti i za što će se zalagati autonomaši. Nadam se da ste uspješno riješili zadatak i da možemo nastaviti dalje. Kada govorimo o političarima koji su obilježili početke preporoda, onda ne smijemo izostaviti Mihu Klajića i Mihovila Pavlinovića. U biti su oni bile ključne osobe u političkom životu Dalmacije onoga vremena iz redova u biti Narodne stranke. Za što su se oni borili? Za što veće širenje hrvatskog jezika među hrvatskim stanovništvom na području Dalmacije? I znamo da je do kraja 70. godina 19. stoljeća hrvatski jezik uveden u gotovo sve škole na području Dalmacije. Kada govorimo o Istri, onda moramo reći da je situacija u Istri bila još kompliciranija. Koliko nam god situacija u Dalmaciji izgledala komplicirana, ovdje je situacija bila još zamršenija. Naime, Istra je više nacionalna sredina, kao i danas. Tamo su živjeli Hrvati, Slovenci i Italijani. Obrazovano stanovništvo, kao i u Dalmaciji, je koristilo kao svoj jezik talijanski. I vrlo teško se hrvatski jezik probija u tu sredinu. Kao jedan od alata za širenje preporodnih ideja je bilo osnivanje čitaonica. Što su čitaonice? Čitaonice su mjesta gdje su obrazovani i pismeni čitali književna djela ili novine na hrvatskom jeziku i na takav način pokušavali širiti preporodne ideje. Zašto su čitali? Zato što je veliki broj ljudi tada bio nepismen i hrvatski jezik mu je u pismu bio stran. Sjedište Dalmacije znamo gdje je bilo političko, to smo rekli, a sada ćemo spomenuti Poreč kao političko središte Istre onoga vremena i većina zastupnika u Istarskom saboru su bili ljudi koji su bili protalijanski orijentirani. Za kraj ćemo ponoviti gradivo koje smo usvojili. Naime, pauzirajte video i odgovorite na ova četiri pitanja. Pojasni preporod u Dalmaciji. Tko su Petar Preradović, Miho Klajić i Mihovil Pavlinović? Pojasni preporod u Istri. Zašto su se zalagali autonomaši? Domaća zadaća. Skenirajte kod i kada ga skenirate, dobit ćete jedan tekst koji govori o kratkoj biografiji Juraja Dobrele. Ne znam je li vam poznata ta osoba. Vjerujem na ovako vidite sliku da ćete reći da ne. Međutim, uzmite novčanicu od 10 kuna i dobro ju pogledajte. Je li sad možda malo jasnije? Riječ je o biskupu koji je surađivao, u tekstu ćete vidjeti, s brojnim poznatim preporoditeljima iz Banske Hrvatske i shvatio je koliko je taj preporod bitan i važan. Vaš će zadatak biti zapisati nekoliko osnovnih stvari o njegovom životu. Dakle, gdje se školovao, kakav je fakultet završio, s kim je surađivao i što je sve radio. Vidjet ćemo koliko je važno kada prava osoba dođe na pravo mjesto u pravom vremenu. S tim ćemo i završiti današnju našu lekciju. Ovo je literatura i fotografije koje sam koristio tijekom izrade ove prezentacije. One su naravno besplatne. Nadam se da ste gradivo uspješno usvojili, te vas ja sve lijepo